Veličanstveni Saturn je ritualna priča koja je do sada dodirnula 100.000 života. Prvo izdanje te knjige objavljeno je sada davne 1998. godine, što znači da je Veličanstveni Saturn ove godine proslavio 21. rođendan. Tokom tog vremena u Hrvatskoj je objavljeno 19 izdanja te knjige. Preko 100.000 primjeraka došlo je do srca čitatelja ne samo u Hrvatskoj, već i u Sloveniji, gdje je objavljeno nekoliko izdanja, ali i u Srbiji i Ukrajini. Bilo bi prekrasno kad bismo 21. rođendan Veličanstvenog Saturna proslavili novim izdanjem. Knjige na hrvatskom jeziku odavno su podijeljene. Veličanstveni Saturn je uvijek bio besplatan, skupljale su se donacije za tisak, a zatim se knjiga dijelila onima kojima je bila potrebna. Poruka Veličanstvenog Saturna, kao i posebnog razdoblja u životu svakog čovjeka, koje se zove Sadesati ili 7 godina tuge, oduvijek je bila zanimljiva. Vas koji ste u Veličanstvenom Saturnu pronašli ne samo utjehu, nego i objašnjenje onoga što vam se u životu događalo, pozivam da mi se pridružite i poklonite dio svoje energije da bi Veličanstveni Saturn nastavio svoj put i da bi njegova poruka nastavila odjekivati u srcima ljudi željnih znanja i razumijevanja. Preko udruge Umjetnost davanja do kraja godine skupljamo donacije za tisak novog izdanja. Podaci o uplati i donaciji su vam u tekstu ispod videa. Jednom kad projekt krene, knjiga će se dijeliti preko online knjižare High Castle, na svim mojim tečajima i predavanjima i zapravo svigdje gdje to bude moguće. Potaknuo bih vas da razmišljate na sljedeći način. Saturn je strog učitelj. Zahtjevan, ali pravedan. Međutim, jednom kad shvatite kako on djeluje, vidjet ćete da on od vas ne traži ništa drugo osim onog što biste i sami učinili kad djelujete iz otvorenog srca i u skladu sa kozmičkim zakonima. Ali da biste to mogli učiniti, da biste mogli razumjeti Saturna, morate biti bliski s njim. Morate mu biti prijatelj. Pretpostavljam da ćete za ove praznike svojim prijateljima nešto pokloniti, zar ne? Pa eto, učinite to isto za Saturna. Odvojite mali dio sebe i poklonite ga Saturnu kao što biste to učinili sa svakim tko vam je drag. Nadam se da ćete mi se pridružiti i da ćemo zajedno omogućiti da Veličanstveni Saturn dođe do što većeg broja ljudi i otvori njihova srca. Ali da bi se to moglo dogoditi, mi najprije moramo otvoriti svoje srce. Osobno sam napravio jednu veću donaciju za tisak knjige, tako da taj projekt sigurno ide, ali od vas, koji ste Veličanstvenog Saturna već imali u svojim rukama, ovisi u kojem broju će to biti i na kojoj razini. Unaprijed vam zahvaljujem u Saturnovo ime i nek vam je sa srećom u 2020. godini iznimnih postignuća.